Znači, to što je kolega rekao u najavi, 6.12. smo bili u Zagrebu i na taj dan smo bili odbijeni od strane Vlade Republike Hrvatske. Znači, bila nam je poslana poruka dan ranije da se možemo sastati 6.12. ali ako kažemo prosto. Naravno, to je bilo malo za nas neprihvatljivo. I mi smo došli na prosvjed i na sam 6.12. su se članovi vlade držali onoga što su poručili dan ranije, nisu nas htjeli primiti za vrijeme dok je trajao prosvjed. Međutim, odmah dan, dva nakon prosvjeda dobili smo poziv na sastanak u ministarstvo, ono poduljeg imena koje vodi gospodin Bačić, gdje je, ko što je rekao kolega, održan je sastanak, bile su s nama, evo, četiri od ovdje prisutnih pet kolegica, gdje je iskazana volja hrvatske vlade da se ovaj problem riješi, jedino što na samom sastanku su rekli da kao oni ne mogu naći još pravni način da to riješe. Znači, mi smo iznijeli one argumente koje stalno iznosimo u javnosti. Znači, prvo, većinski vlasnik Revije cijelo vrijeme, dok je bila živa, bila je Republika Hrvatska. Cijelo vrijeme stečajnog postupka većinski vjerovnik je bila Republika. I po tome je odgovornost nesporna i ono što se desilo zadnje vrijeme, znači nakon što smo prvo uspjeli od vlade dobiti isplatu za radnice Orljave u cijelosti, vlada je sama ničim izazvana donijela odluku da isto to učini za radnike Dalmacija vina, koje isto godinama nisu prije rješavali. Međutim, onda su nam na sastanku rekli da je problem sa Revijom to što već nekoliko godina je firma gdje stečaj zatvoren, znači gotov je i nisu izvršene isplate i da oni ne mogu naći pravnu osnovu i da na tome se treba poraditi. Tada smo se dogovorili da obostrano se pokuša naći rješenje koje bi ozakonilo isplatu tražbina radnica Revije. Znači, naravno da tu imamo različite stavove mi i vlada. Za nas je nesporna odgovornost i temeljem odgovornosti isplata bi trebala biti nesporna. Za njih je sporno jer, znate, hrvatski zakoni su pisani tako da zaštite tajkune, pa i lopove, pa i razno razne vlasnike koji su stekli na sumnjiv način imovinu, a samim time se u krugu toga našla i vlada Republike Hrvatske tamo gdje je bila vlasnik. Znači, štiteći one vlasnike koji su na razne sumnjive načine kroz pretvorbu i privatizaciju stekli imovinu, tako je posredno zaštitila i sebe da kad se otvori stečaj, vi praktički više nemate nikakvu odgovornost. Istina, mi ulaskom u EU, Hrvatska je prisiljena preuzimati neke nove standarde. Jedan od tih standardi je korporativna odgovornost. Sada već u EU, evo, izglasana i europska direktiva. I naravno, vi ako idete čitati tu europsku direktivu, što smo mi sada intenzivno još radili zadnjih dva mjeseca, vi ne možete naći članak na koji ćete se izravno pozvati, ali duh te direktive je vrlo jasan, a to je da odgovornost postoji. U duhu te direktive mi, recimo, za radnice Orljave i dalje, makar su radnice isplaćene u cijelosti, potražujemo od njemačkog brenda Olimp nekakvu naknadu, ja bi to rekao za pretrpljene boli, a u stvari smo to prikazali i kao naknadu za kasnu isplatu u trenutku kada je država bila u iskoj inflaciji i mi smo u tom slučaju sada pokrenuli postupak pred OECD-om i čekamo evo svakog dana odluku da li je predmet u svoje da se provodi ili ne. To je takva je njihova procedura. Što se tiče ovog slučaja, znači, budući da stvarno je stečaj završen prije nekoliko godina, te izravne odgovornosti se ne može naći i ne možemo voditi neki postupak. Međutim, ukoliko postoji dobra volja u Vladi Republike Hrvatske, mi smo osmislili model pod kojim bi se isplata
mogla. Model sadržava, među ostalim, i donošenje posebnog zakona za ovakve slučajeve u duhu i direktive, to je CSR, Corporative Social Responsibility. Znači, postoji direktiva na koju se može pozvati i donijeti zakon. Mi znamo, evo, ponavljamo, nešto slično smo govorili, ali više onako provokativno već do sada. Znači, donose se razni zakoni koji nose ime i prezime. Mi bi se ponosili kad bi se ovdje donio lex Revije. Da nećemo morati ponovo prosvjedovati u Zagrebu, ali moramo reći da smo mi kao sindikat spremni na to. Znači, mi nikada se nismo ustručavali. Bio je sastanak u 12. mjesecu, nakon vrlo bezobraznog postupka vlade 6.12. bio je puno pristojniji sastanak 12. Nadamo se da će u pristojnom tonu i konstruktivno biti sastanak u vladi krajem veljače. Nadam se da će se neko rješenje iznjedriti i da ćemo krenuti u realizaciju. I da će ovaj Uskrs žene moći proslaviti kako oni vole reći, dostojanstveno. Mi znamo što je dostojanstvena plaća, oni to još ne znaju u vladi Hrvatske, ali dobro. Znači,